Osveta Isusu po Mariji. Na dan posvete. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. O vječna i utjelovljena mudrosti, o preljubljezni i poklona dostojni Isuse, pravi Bože i pravi čovječe, jedini Sine vječnog Oca i Marije Vazda Djevice, duboko ti se klanjam u krilu i slavi Tvog Oca, u vječnosti i u djevičanskom krilu Marije, Tvoje predostojne majke, u vrijeme Tvoga utjelovljenja. Zahvaljujem Ti što si poništio sama sebe, uzevši oblik roba, da me izbaviš iz okrutnog đavolskog ropstva. Hvalim Te i slavim zato što si se htio u svemu podložiti Mariji, svojoj svetoj majci, da me učiniš po njoj svojim vjernim robom. Ali jao, nezahvalan i nevjeran kakav jesam, nisam čuvao zavjete i obećanja koje sam ti tako svečano zadao na svom krštenju. Nisam ispunio svoje obveze, ne zaslužujem da se zovem ni tvojim djetetom, ni tvojim robom. I budući da u meni nema ništa što ne zaslužuje tvoj prezir i tvoju srdžbu, ne usuđujem se sam približiti Tvome svetom i uzvišenom veličanstvu. Radi toga se utječem zagovoru i milosrđu Tvoje presvete majke, koju si mi dao za posrednicu kod Tebe, i njezinom se pomoću nadam isprositi od Tebe pokajanje i oproštenje svojih grijeha, postići i sačuvati mudrost. Pozdravljam Te dakle, o Mario bezgrešna, živo svetohranište božanstva, u koje se sakrila vječna mudrost i hoće da joj se tu klanjaju anđeli i ljudi. Pozdravljam te, o kraljice neba i zemlje, čijoj je vlasti podložno sve što je pod Bogom. Pozdravljam te, o sigurno utočište grešnika, čije milosrđe nikome nikada nije bilo uskraćeno. Ispuni težnje moje za božanskom mudrošću, i primi u tu svrhu zavjete i darove koje ti prinosi moja nevjernost. Ja, ovdje izgovoriti ime, nevjerni grešnik, obnavljam i potvrđujem danas pred tobom i predajem u tvoje ruke zavjete svoga krštenja. Odričem se zauvijek Sotone, njegova sjaja i njegovih dijela i potpuno se predajem Isusu Kristu u tjelovljenoj mudrosti, da nosim za njim svoj križ sve dane svoga života i da mu budem vjerniji nego što sam bio do sada. Ja te, o Mario, danas izabirem pred cijelim nebeskim dvorom za svoju majku i gospodaricu. Predajem ti i posvećujem u svojstvu roba svoje tijelo i svoju dušu, svoja izvanjska i unutarnja dobra, pa i samu vrijednost svojih dobrih djela, prošlih, sadašnjih i budućih, prepuštajući tebi potpuno i neograničeno pravo da raspolažeš sa mnom i sa svim što mi pripada, bez izuzetaka, kako se tebi svidi, na veću slavu Božju u vremenu i vječnosti. Primi od obrostiva djevice ovaj mali dar moga ropstva na čast i u jedinstvu s podložnosti kojom se vječna mudrost htjela podložiti tvome majčinstvu, kao priznanje moći koju vi oboje imate nad tim crvićem i bijednim grešnikom i u zahvalu za povlastice kojima vas je obdarilo presveto trojstvo. Svečano izjavljujem da ću od sada kao tvoj pravi rob tražiti samo tvoju čast i u svemu te slušati. O majko divna, predstavi me svome dragom sinu kao svoga vječnog roba, te kao što me je po tebi otkupio, da me po tebi i primi. O majko milosrđa, pomozi mi da zadobijem pravu Božju mudrost i radi toga me uvrsti u broj onih koje ti ljubiš, učiš, upravljaš, hraniš i braniš, kao svoju djecu i svoje robove. Djevice vjerna, daj da budem u svakoj stvari tako savršen učenik, nasljedovatelj i rob utjelovljene mudrosti
Isusa Krista, Tvoga Sina, da dostignem Tvojim zagovorom, po Tvome primjeru, do punine njegove dobi na zemlji i slave u nebu. Tako budi. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.